Danas je dan 10. Države. Travnja. 2015. godine. Kome je krivo neka pati. Muslas, brate, možemo se toliko udaviti. Viš gladne uši kako jedu, gledaj. Uvajte se Santa Leda. Dakle, otvaramo senzoru mi, a? Mala Marina vozi. Evo jedan čovjek. Vidimo se uši. Samo. Evo može. Kapetane, pozdravljeni. Hoćemo, čujemo. Dobro nam došli. Da. Na Marinu Malu. Imamo čast veliku danas, imamo ovakve goste lijepe, dragi. Lipi je dan, Boži blagoslov. Sa početkom sezone i sigurno da će nas prati Boži blagoslov. Dobro je. I vas za sam dobro došli. Hvala. Imamo crkvu Svetoga Petra ovdje tu na brdu. Ovo je Čajkovići mjesto. Tu je naša župa Rožet. Tu do samostana je Prijevor, Gornji, Donji. I ovdje gore se vidi Sveti Nikola. Sveti Nikola crkvica koju je ekipa Fra Stipe Pupić kad je bio tu u Rožatu dao lijepo urediti i obnoviti. Evo crkvice. Tračimo selo. Vinogradarska od izbora i druge ulice. Ćemo proći za koju minutu ispod mosta Franje Tuđmana u Dubrovniku. Ovo je lijevo Sustipan.
Gradska crkva i dolje crkva Svetog Ante. Ovo je Mokošica. A gore iznad je još prema smjeru Splita, na vrh brda, Osovnik Župa. Ovo je Mokošica, pa ih zovu da su stara, pa su oni ljute, da nisu stara, nego obična Mokošica. A tu je gore iznad Petrovo selo. Nije ono Thompsonovo, ali se zove Petrovo selo. Još jedan put pogled, osnovna škola u Mokošici novoj. Je Tuđmana. A tu je nekad išao poznati Čiro. Ovdje u donjem dijelu iznad ceste se vidi gdje je ova kuća. Tu je on prolazio vlak Čiro za vrijeme Austro-Ugarske građe. Znati da je ovdje dozvoljena brzina 4. Nautičke milje, ne 4 km. I nema glisiranja. Brod Dubrovnik, Luka Gruž Lapad i hoteli Babin Kuk. I tamo se vidi u daljini svjetlonik Sveti Andrija, a ovo je taksa potom. Čovjek još čita. Thank you.
Ovo je naš dom Frane, župnik ovdje na Lopudu. Crkva i Franjoški samostan na Lopudu. Hristos vaskrese. Komin, to je blagovonca, kuhinja. Primjer najstarijega WC-a, gore je bila voda.